Gospodine Gađo, vi dolazite iz realnog sektora, zapošljavate više stotina ljudi, pa suočavate li se vi kao poslodavac s problemom nedostatka radne snage? Pa evo, ja mogu govoriti, prvo ću govoriti kao poduzetnik, odnosno kao menadžer u velikoj kompaniji. Znači, ovo što je gospođa Štulić rekla za sektor trgovine, mi, hvala Bogu, do sada nismo imali takvih izazova i problema, ali s obzirom da živimo u okruženju i tržištu u kojem živimo, svjesni smo toga da postoje izazovi oko radne snage. Dakle, mi zapošljavamo u ovom trenutku točno 500 brojkom ljudi. Zajedno sa našim franšizing partnerima u Hrvatskoj to je nešto malo više od 1000 i ono što ja hoću reći, mislim da je to vrlo važno. Evo, gospođa Štulić je sad iznijela podatak da je bruto plaća između 4200 i 4400 kuna u trgovini. To nije dovoljno za... Prodavača, naravno, prodavača. Mislio sam na prodavača, jer to u trgovini je to najvažnije radno mjesto, odnosno radno mjesto koje stvara dodatnu vrijednost u trgovini. Sa tom plaćom vi ne možete imati dostojanstven život u Hrvatskoj. To je vrlo teško, vrlo izazovno i mi smatramo, bez obzira što je u Tokiću plaća daleko iznad prosjeka i trgovine i Republike Hrvatske, mi i dalje se borimo za to da naši radnici imaju što je moguće bolje uvjete, jer u uslužnim djelatnostima vi ako nemate zadovoljnog radnika, vi ne možete imati zadovoljnog kupca. I ono što je vrlo važno reći, znači sad to mogu govoriti kao ekonomist, znači jučer je objavljen podatak na jednom našem portalu da je otprilike u strukturi izvoza Hrvatska je uspoređivana sa Češkom i otprilike obrnuto proporcionalno, znači 3/4 našeg izvoza je bazirano na usluzi, a Češka je upravo obratna situacija, znači na robi. Jel? Zašto vam to govorim? Zato što ako hoćete ekonomiju bazirano, gospodarstvo bazirano na uslugama, onda morate imati sretne, zadovoljne, vesele radnike. Ovo što je gospodin Majetić govorio, ja se slažem da, pazite, nisu svi biznisi u prilici davati dobre i adekvatne plaće, ali onda ljudima, ako budemo jako dobro i pametno radili, onda sam siguran da ljudima možemo dati perspektivu. Tako da ovo što je gospodin Majetić spominjao, od 20% ljudi koji su otišli van, pa ja bih rekao da je 80% ljudi iz istog razloga otišlo van, to ili trenutno im nisu zadovoljavajući adekvatni uvjeti za dostojanstven život i ne vide perspektivu da će ti uvjeti biti bolji. Po meni su to dva lica iste medalje. Tko god se okuša u poduzetništvu, u privatnom sektoru, zna da vrlo rijetko to ide linearno gore, uvijek tu postoji puno izazova i puno borbe da se uspije. Međutim, ako ljudi vide da vi imate viziju, da idete, da se hrabro borite, da ste vrijedni, marljivi i tako dalje, ljudi su spremni poduprijeti i podmetnuti leđa. Tako da ja mislim da je podjednako važno dati ljudima adekvatnu plaću, ali isto tako ljudima dati priliku da vide da tu za njih i za njihove obitelji ima budućnosti. Upravo se s tim komentarima javljaju naši slušatelji. Evo, jedan kaže: kakvu plaću je moj sin imao kao informatičar kod privatnika u Hrvatskoj za 4000 kuna, a sad u Londonu ima 12.000 funti i auto i stan. Tako da očito evo možda i taj segment koji spominjete vrlo važan, ali htio sam vas pitati koliko je vama kao poslodavcima teško organizirati poslovanje. Čuli smo, Hrvatska nije samo Zagreb i možda tu nije problem nedostatka radnih mjesta, ali imate svoje poslovnice diljem Hrvatske. Pa osjećali se u nekim dijelovima Hrvatske baš izraženiji nedostatak? Gledajte, ja ću reći ovako, nakon 29 godina, znači ili od kad smo uveli tržišno gospodarstvo u Hrvatskoj, Hrvatska je do zadnjih nekoliko godina uvijek imala redovito višak radne snage u ponudi, manju potražnju radne snage. Zadnjih nekoliko godina mi se suočavamo sa svim ovim problemima s kojima smo sa svim ovim uzrocima o kojima smo govorili, mi se suočavamo sa manjkom radne snage u ponudi. I apsolutno je točno da oni znači nije jednakog intenziteta u svim dijelovima Hrvatske i nije jednakog intenziteta u svim ovim djelatnostima ili u svim industrijama, ali zato ću još jednom ponoviti, sad je ovo upravo prilika da se pokažu poslodavci, oni koji žele, hoće i imaju i volje platiti radnika i vrednuju rad kao takav, i oni koji to ne žele. Naravno, imate dijelova, ono gdje mi osjećamo manjak radne snage je sigurno u potražnji, znači vidimo konkretno, ne znam, u Slavoniji ili u nekim dijelovima Hrvatske gdje vi vidite evidentno manje ljudi i to naravno smanjuje potražnju, time stvara pritisak na ukupan prihod.
Dakle, još uvijek postoji načina za boriti se s time. S tim da će odmah, tu po meni je jako važno odvojiti dvije stvari. Jedna stvar je kratkoročne mjere, ovo što smo malo prije komentirali, zapošljavanje umirovljenika, kvote i sad ne nabrajam dalje, i dugoročnu situaciju. Dugoročno gledajući, po meni temeljni problem Hrvatske, odnosno našeg gospodarstva, je upravo demografska slika. To je točno da smo imali u zadnjih nekoliko godina ekstremno brzi ili neočekivano brzi odlazak naših ljudi u inozemstvo, ali to je normalno. Znači, ekonomisti znaju da ponuda i potražnja uvijek to uravnoteži u konačnici i po meni je to sasvim očekivano. Sad naravno pitanje kad gledate kud to sve zajedno ide, to znači da će se nama u stvari u godinama koji su pred nas sve više i više javljati pritisak na to da nećemo moći rasti u sektoru usluga kao što smo rasli do sada. Ono što bih ja htio po meni spomenuti, mislim da gospodin Majetić nije spomenuo, neka mi ispravi ako sam previdio, ali po meni ja mislim da je to jedan ekstremno nepovoljan porezni tretman rada u Hrvatskoj. To je po meni, znači u ovakvoj situaciji kad imate višak potražnje nad ponudom, kad imate upravo ovaj slučaj o kojem ste govorili gdje imate ekstremno nesrazmjer plaća, naravno imate nesrazmjere standarda života u Londonu ili u Zagrebu, ali je vrlo važno da se porezi na plaće što je moguće prije smanjuju, jer time se daje radnicima veći dohodak, poslodavcima manje opterećenje i to je dobra poruka cijelom gospodarstvu. Na burzi. Gospodine Gađa, za sam kraj, čisto da damo jedan malo širi pregled, vi kao ekonomist, a i evo zadnji podaci pokazuju da to nije nedostatak radnika samo hrvatski problem, nego opće europski. Prije 2 dana je objavljeno da u Njemačkoj nedostaje 1,5 milijuna nepopunjenih radnih mjesta. Pa evo, kako odgovoriti na sve te izazove, da ne kažemo probleme? Tako je, znači ono s čime se Hrvatska suočava zadnjih nekoliko godina, razvijeni svijet se suočava zadnjih u dužem vremenskom periodu. Nije ista struktura potražnje za radnom snagom. Znači to je ta suštinska razlika između hrvatske ekonomije i njemačke ekonomije. Ja bih vrlo rado da mi jednog dana budemo njemačka ekonomija, ali 1,5 milijuna radnika koje spominjete u Njemačkoj su ljudi, to su radnici, znači to su radna mjesta sa visokom dodanom vrijednošću, visokom produktivnošću i to sigurno nije usporedivo sa potražnjom koja postoji u Hrvatskoj, koja uglavnom, ono što su i moji sugovornici ovdje potvrdili, se odnosi većinom na uslužnu industriju, građevinsku industriju i tako dalje. Tako da, inače Tokić je član udruge, dioničar velike međunarodne grupacije ATR sa sjedištem u Stuttgartu koja ima 22 milijarde eura godišnjeg prihoda i prisutna je u 60 zemalja svijeta, od Južne Amerike, Australije, Azije i tako dalje, i svi vam pričaju istu priču. Znači za kvalitetnim, vrhunskim kadrom postoji velika potražnja. Slušatelj koji je malo prije komentirao da je sin otišao iz Zagreba u London, da, i u Londonu postoji velika potražnja i postoji manjak radne snage, odnosno postoji potreba. I ja sam siguran, htio bih prokomentirati kratko, ne vjerujem u sustav kvota, ne vjerujem u sve ove nekakve hitne interventne mjere, zato što kogod je se bavio angažiranjem i zapošljavanjem radne snage znaju koliko su izazovi za naći kvalitetnu radnu snagu. S druge strane, moramo biti pošteni, Hrvatska je na začelju Europske unije, znači mi smo po svim ekonomskim parametrima apsolutno neinteresantni kao zemlja rada, mi smo interesantni kao zemlja odmora, tako da ja jedino vjerujem uz poštenim, kvalitetnim, pametnim radom, suradnjom poslodavaca i radnika, ja sam siguran da ćemo se kao zemlja izvući. Ove nekakve hitne interventne mjere koje ovako lijepo zvuče, ja osobno smatram da će biti gubljenje vremena i da neće polučiti rezultate, a kompanije, mislim da bi vam za ovakvu jednu temu bilo sjajno da skupite i radnike ili predstavnike radnika i predstavnike poslodavaca kompanija koje nemaju problema u Hrvatskoj sa angažiranjem radne snage. Mislim da će vam otprilike kriteriji biti vrlo slični. To su kompanije koje dobro plaćaju ljude, koje daje adekvatne plaće i materijalna i nematerijalna davanja svojim radnicima, koji na ovo tržište ne gledaju kao čisti oportunisti, nego su zaista zainteresirani da ovo društvo u svakom smislu napreduje. Pa vjerujem